I veliki pozdrav ljudi, evo ga jedan room tour iz hotelske sobe iz Grčke gdje sam trenutno se nalazim u hotelu Level Hotels u Halkidiki, jedno prelijepo mjesto, ovdje ovo je ormar, ovdje sam stavio neke svoje stvari, ovdje je sef, još nisam ispraznio kofer, tako da sinoć smo stigli ovdje, putovali smo negdje oko 5 sati iz jučer smo, kao što sam rekao, putovali smo iz Levkade jedno 5 sati do ovdje. Frižider je prazan, pošto većinom jedemo vani, u restoranima. Ne pravimo ništa kod kuće, ne znam ništa ni napraviti. Tako da Kristina nema volje da pravi ništa. Ona želi malo da uživa, kao što i ja želim. Dobro, ovo su cigare, tobako. Ne, nije tobako, ovo je neke grčke cigare, nemam pojma, nije. Punjač mi je malo otišao, pa sam ga zalijepio trakom. Ovo je televizor, mada nikad i ne gledam televizor. Ovo je moj kofer, nisam ga još ni raspakovao. Ovo su naš kreveti, veoma su mali, ja nisam zadovoljan baš ovim krevetima, imao sam pritužbu, iako je cijena nekih za jednu noć 120 evra, kreveti su jako mali, također ostaćemo ovdje neke možda 3-4 dana još, ovo je toalet, sve u svemu fin je. Nemam nikakvu zamjerku na toalet. Ugodan je ovdje. Ovo su peškir koji smo dobili isto. I jedna velika prednost je zato što je blizu plaže. Odmah možda na nekih 50 metara je plaža. Evo sad ću da vam pokažem ovdje balkon gdje možete da vidite predivan pogled, možda i zbog ovog pogleda je tako skupo, pa evo odmah tu je Halkidiki, plaža, veoma lijepo, prelijepo je stvarno, sviđa mi se što ima terasa, ovdje balkon, malo je ovdje bio nered, pošto ja inače ne čistim ništa, već bacam sve za sobom. Ako vam se svidio video, ostavite like i subscribe na moj kanal.